Hrvatskoj zapravo lišena onih osnovnih elemenata pristojnosti i umjesto argumentiranih rasprava, programskih sučeljavanja, mi sve više zapravo imamo omalovažavanja, vrijeđanja političkih konkurenata i HSLS ne želi niti poticati, niti biti u takvom političkom okruženju. Mnoge stranke koje su u Hrvatskom saboru, nažalost, nemaju vlastite programske smjernice, pa djeluju i ideološki, i populistički, i demagoški, a to su odlike onih stranaka koji zapravo žele biti vječita oporba i nemaju svojstvo, odnosno hrabrost, da bi danas, odnosno sutra, preuzeli izvršnu vlast. Novo vodstvo HSLS-a smatra da treba razraditi zdravorazumske politike, apostrofiramo je zdravorazumske politike, jer su to one politike koje su jedino moguće kako bi i pojedincu i društvenim zajednicama, ali i društvu u cjelini zapravo donijeli boljitak u odnosu na postojeće stanje. Na zadnjem saboru HSLS-a koji je bio u prosincu prošle godine, donesena je odluka da HSLS napravi nekoliko programskih paketa koji će biti okosnica za naš izlazak na parlamentarne izbore, ali isto tako u nekim eventualno budućim koalicijskim sporazumima uvjetovat ćemo provođenje tih politika. U fokusu ili u centru naših politika su obrazovanje i znanost, gospodarstvo, poljoprivreda, zaštita okoliša, zelena digitalna tranzicija, demografija, socijalne politike i naravno obrazovanje i znanost. Kada govorimo o gospodarstvu, usmjereni smo na malo i srednje poduzetništvo i tu smatramo, na primjer, kako bi za ulazak obrta u sustav PDV-a trebalo povisiti postojeću kvotu, kako bi trebalo smanjiti porez na dobit, ali isto tako kako bi trebalo bezuvjetno sufinancirati sve one potentne poduzetničke ideje. Pitanje vode, HSLS se zalaže da se voda za ljudsku potrošnju uvede u Ustav kao ustavno pravo, kako bi se spriječila komercijalizacija tih izvora i kako bi voda bila dostupna svima. Obrazovanje i znanost je ključ uspjeha našeg društva i tu smatramo kako je nužno obrazovni sustav još više prilagoditi tržištu rada, jer isto tako poticati sinergiju i gospodarstva i znanosti i ono je na treća odrednica te naše politike je da se za izdvajanje iz državnog proračuna poveća na razinu prosjeka EU.